braćo moja, požurite ka oprostu vašeg gospodara i džennetu čije je prostranstvo veće od površina nebesa i zemlje. U njemu ima što ljudsko oko nije vidjelo, niti uho čulo, niti je moglo ljudsko srce poželjeti. Ebu Hureyre radijallahu anhu je rekao: rekli smo, o Allahov poslaniče, pričaj nam nešto o džennetu i njegovoj konstrukciji, a on je rekao: njegovi zidovi su od zlata i srebra, a sastav građe od miska, kamenje od bisera dragog kamenja. Zemlja je mirisna, ko u njega uđe osjetit će svu ljepotu i neće osjećati tugu. Trajno će živjeti i neće umirati, njegova odjeća se neće mijenjati, niti će njegova mladost prolaziti. Prenosi ga Ahmed i Tirmizi. Usame ibn Zeid radijallahu anhu kaže da je Allahov poslanik alejhi salatu wassalam rekao: zar da ne požurimo džennetu kojem nema ništa slično, a on je tako mi gospodara Kabe svjetlost blistava i miris koji ugodno djeluje, dvorac sagrađeni, u njemu su rijeke pružene, plodovi raznovrstni, čestite i lijepe žene, ukrasi mnogobrojni mjesta i položaj trajnog karaktera, kuća mira, voća, povrća, visoki položaj i brojne ugodnosti visokog ranga. Ashabi su upitali: o Allahov poslaniče, da li smo mi na tom putu? A on je rekao: recite ako Bog da. Pa su ashabi rekli: ako Bog da. Prenosi ga Ibn Mađe, Bejheki